Tako je, Danko, dobro jutro iz Velike Kladuše. Mi se nalazimo u blizini graničnog prijelaza Maljevac, gdje je, kako vidite, iza mojih leđa, gdje su sinoć postavljeni prvi šatori i evo, taj se proces i u ovim trenucima nastavlja. Sa mnom je gospodin Alija Goretić, šef tima Federalne uprave civilne zaštite. Gospodine Goretić, evo da nam kažete šta ste to uradili ovdje. Prije svega dobro jutro vama i vašim gledaocima. Pa evo vidite, mi smo u toku jučerašnjeg dana, znači ovdje počeli radove. Prvo smo znači sa mašinama morali ovo malo da poravnamo, da smokljamo, jer ovo je bilo sve podivljalo. Znači sinoć do nekih 2 sata po ponoć mi smo stavljali ove prve šatore i danas evo nastavljamo. Znači ovdje će biti postavljeno ukupno 10 šatora za boravak ti ljudi koji trebaju biti tu i jedan trijažni šator u kojem će se raditi, znači radnje, mjerenje temperature i sve ostalo. Šta je ono što je u ovom trenutku još uvijek neophodno, a nije riješeno ovdje? Da li su to sanitarni čvorovi itd.? Pa to će se sve danas u toku dana rješavati, znači i tokom ovih ostalih dana, znači sanitarni čvorovi, jer ne mogu biti šator da nema sanitarni čvorova. Ovdje će biti i rasvjeta? Također, bit će znači rasvjeta pomoću naših agregata i reflektora, znači neka ona minimalna, neće biti sad neka da, ko Las Vegas, ali će biti znači postojaće neka znači rasvjeta pomoću agregata i ostalo. Da li će pripadnici Federalne uprave civilne zaštite biti ovdje? Naravno, naši pripadnici će biti svakodnevno ovdje, znači navečer će biti po dvojica koji će imati uređaj za mjerenje temperature, ali znači tu moraju biti i ostale službe medicinske koje, jer mi nismo vjerodostojni da nekoga ovdje odredimo i šta ja znam ko će biti tu i šta. Kakva je saradnja sa ovim drugim institucijama, da li ste u kontaktu s njima? Pogledajte, sa graničnom policijom imamo odličnu saradnju, ima šta, sa službom civilne zaštite, oni su nam jučer izašli u susret, znači ovdje sa tim mašinama i sa policijom, sve u redu, nema nikakvih problema sad za sada. Evo dakle, ovdje su postavljeni, evo danas će do kraja dana biti postavljeni svi šatori, takav slučaj je i na graničnom prijelazu Izačić, tamo je to već riješeno. Da li je to što se tiče Unsko-sanskog kantona ili će se ići na postavljanje šatorskih naselja i na drugim graničnim prijelazima u ovom kantonu? Gledajte, mi smo prije ove svi aktivnosti postavljanja obišli sve granične prijelaze. Znači na graničnom prijelazu Užljebić nema više komunikacije ljudi, pošto gore nema znači sanitarni inspektora i ostali službi. Znači samo Izačić i Maljevac će biti znači opremljeni sa šatorima kojima će biti mjerenje temperature i sve ostalo. Gore na Izačiću se nalazi isto naš jedan tim koji ima šator u kojem će se znači trijažni šator u kojem se radi te aktivnosti koji je ovdje. Dakle, ono sad što preostaje jeste da Ministarstvo zdravstva obezbijedi ljekare koji će tu biti. To je do njih, mi nemamo s tim ništa i niti možemo mi tu nešto, znači to trebaju više službe da određuju to, ko će biti, šta će biti. Uglavnom, kada je riječ o Maljevcu, danas će ova priča biti završena. Ovo će danas biti završeno, znači postavljeni šatori, ograđeno i večera, znači već prvi ljudi, znači ovdje ostaju i čekaju, znači sad nije do nas kad dođu ovi, mi smo spremni. Dobro, recite mi, evo, prethodnih dana je Federalna uprava civilne zaštite postavljala šatore i na lokaciji Lipa gdje će biti izmješteni migranti iz grada Bihaća. Je li posao tamo što se tiče vas završen? Što se tiče Federalne uprave civilne zaštite na Lipi, mi smo završili svoj zadatak, znači postavili smo 25 šatora gore, oni su tražili da ostavimo 5 u rezervi, mi smo tako i uradili. Sve što treba im mi u pomoć što se tiče toga, mi smo im na raspolaganju i dalje i to je to. Gospodin Goretić, hvala vam na gostovanju našem. Hvala vama, lijepo. Danko, eto, kao što ste mogli vidjeti i čuti, dakle, i granični prijelaz Maljevac će biti završen kada je riječ o ovim aktivnostima u toku današnjeg dana. Za ovo javljanje sa Maljevca, toliko.